Mile Sokolić, predsjednik Udruge građana Pravica, i Žarko Kotur iz građanske inicijative Karlovac na konferenciji za medije iznijeli su niz argumenata za sprječavanje gradnje Centra za gospodarenje otpadom Babina Gora. Tema je to koja je već mnogo puta bila predmet rasprave, no sada, kažu, imaju dodatnu motivaciju za borbu protiv nepravilnosti. Udruga Pravica, Udruga potrošačica i građanska inicijativa grada Karlovca protiv su izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom na Babinoj Gori. Predsjednik Udruge Pravica Mile Sokolić iznio je stav cijele inicijative. Mi hoćemo obznaniti javnosti zašto je proces u vezi regionalnog centra za gospodarenje otpadom nelegitiman, netransparentan, besmislen i nezakonit. Mi hoćemo pokazati da se institucije neće previše zamarati sa osporavanjem legitimnosti Babine Gore ako ne potaknemo pritisak odozdo. Dakle, u vezi prvog, oko obznanjivanja javnosti, pripremili smo vam popis od 10 razloga koje isto imate tu, zašto treba zaustaviti proces odobravanja sredstava za izgradnju centra Babina Gora. A u vezi drugog, najavljujemo kontinuirane aktivnosti u osporavanju osnove za izgradnju, usmjerene prvenstveno na stanovnike područja koja bi regionalni centar treba usrećiti, ali i na pravosudne institucije te na kontrolne institucije EU da se sve to zaustavi. A da se sve to zaustavi želi i Žarko Kotur iz građanske inicijative Karlovac. Kaza kako je trenutno lokacija Centra za gospodarenje otpadom na Babinoj Gori jedna od strateških rezervi pitke vode u Republici Hrvatskoj. Ovdje se radi u stvari u jednoj ogromnoj dolini u kojoj treba staviti 22 milijuna kubnih metara smeća. Vama informaciju, Jakuševac je 10 milijuna. Sam pojam, kad govorim da strateški rezervi pitke vode, odgovorno tvrdim ne samo da našu županiju, nego da dobar dio Hrvatske. Evo tu možete točno vidjeti o čemu se radi. Nastojat ćemo svakako usporiti ovaj projekat, i ne samo tehnologiju, nego i lokaciju. Ima privremenijih, boljih, kvalitetnih mjesta, boljih tehnologija, međutim njih interesira najvjerojatnije nešto što je jako daleko od očiju javnosti, da bude što veća rupa, što većoj, nema stvari gore, više nema ni šume, ali što se ovdje dovoljno može vidjeti. Inicijativa protiv izgradnje Centra za gospodarenje otpadom na Babinoj Gori iznijela je 10 razloga zašto treba zaustaviti izgradnju. Taj prostor napaja vodu, iz tog prostora voda ide prema Jurkovićom mlinu s kojim se napajaju naselja u okruženju, što također osporavaju u studiji. Prema projektima za izgradnju predviđeno da se otpadne vode sa deponije, dakle tamo se spominje da otpadnih voda gotovo da i nema, ali one odlaze na sjever i u slijevu su riječice Trebinje koja protječe opet pored izvora Jurkovića mlina. Gradnja je preveliki rizik od mogućeg zagađenja rijeke Radonje, to znači rijeke Korane, a djelomično, dakle, dio ove riječice Trebinje koje smo spomenuli, ona se uljeva u Kupu, tako da oba dvije rijeke će imati ono što se događa na Babinoj Gori. Nikad nije razmatrana niti jedna druga opcija koja bi uključivala korištenje najmodernijih tehnologija, ovo što je Žarko rekao. Rezultati upotrebe MBO tehnologije u dosad jedina dva izgrađena centra u Kaštijunu u Istri i u Marišćini su poražavajući, to vi slušate svakodnevno. I ne znam, ovdje je posebno zanimljivo nerealno određivanje kapaciteta za preradu, možete pratiti, to je tamo opisano dosta dobro kako su se u studiji ti kapaciteti smanjivali, povećavali, pa je najapsurdnija od svih tih činjenica za mene je bila stvar da je u jednom trenutku bio predviđen rast stanovništva u Karlovačkoj županiji, ne znam da ćemo imati više smeća da bi se opravdao financijsko ulaganje. Inicijativi je u planu pokrenuti građansku tužbu. Žele da odgovornost za centar na Babinoj Gori snose oni koji su sudjelovali u njegovu planiranju.